šteta što niste pozvali nekog od predstavnika branitelja, ali vi ste 91. bili u Minhenu, pa to ne razumijete, ja ću biti ovdje sa strane. Ja se ispričavam, nisam u protokolu, a vi znate da sam ja inicijator povratka Nikole Tesle 2014. ovdje. Evo, hvala vam lijepo. Svi se veselimo da se vratio, dado moj, bravo. U tišini noći te nepozvane žive slike predmeta javljale bi se pred mojim očima i uporno odoljevale svakom mojem naporu da ih odagnam. Ponekad su bile toliko stvarne u prostoru da sam mogao kroz njih proći rukom. Ali malo pomalo uspio sam ih ustaliti. Ti prizori su postali jasniji, snažniji i uskoro sam ovladao tim novim prizorima i shvatio kako se najbolje osjećam ako širim svoje vizije sve dalje i dalje i tako sam krenuo putovati. Činjenica da su mi ti ljudi bili jednako dragi kao i oni stvarnog života. U Gospiću Tesla se školovao, stjecao svoja prva znanja i iskustva, a u ovaj kraj tijekom cijelog svog života u mislima i u brojnim tekstovima se uvijek iznova vraćao. S nama su danas i Timotej Kritovac, autor projekta, i Petar Melvan ispred izvođača radova. Vježbe koje mi otac zadavao bile se nesumnjivo vrlo korisne, sadržavale su mnoštvo zadataka poput računanja na pamet, ponavljanja dugih rečenica, pogađanja pogreša. Tesla nije samo mijenjao, već doista i promijenio svijet. Međutim, mi imamo Nikolu Teslu za kojega možemo reći da je ne čovjek stoljeća, nego čovjek tisućljeća. Bez političkog komunikacija je izraz predstavljanja građana grada Gospića, ali na djetinjstvo, uspomene na prirodu, njezine pojave u rodnom Smiljanu, sjetili smo se zapisa o njegovom školovanju, o gimnaziji koju je pohađao. I zapravo sjetili se svih onih uspomena o kojima smo čitali i slušali o tome kako se iz jednog tako malog mjesta može krenuti na tako dalek i tako veliki put. Znanje, vjerovati u svoje snove i uvijek raditi za opće dobro. Hvala. Samo djeco, tu ostanite tu. Slikat ćemo se. Ajde, daj. Čučnite malo. Ne trebaju. Dobro, ne trebaju, dobro. Čučni slop. Ekipa Nikole Tesle u Gospić, političko pitanje. To je isključivo kulturološko i znanstveno pitanje i tako treba i ostati. Već je krajnje vrijeme da takve ljude kao što je Tesla, takve mozgove prestanemo politički iskorištavati, nego da iskoristimo njihovu znanost, njihovu viziju. Zašto niste pozvali župana Milinovića danas ovdje? Ne bih o tome, to ćemo nas dva riješiti u četiri oka. Nije li to politizacija događaja? Pa on je politizirao, molim lijepo, nikakve politizacije nema danas i ne želimo o politizaciji uopće govoriti. Ovdje su danas i kandidati HDZ-a i HSP-a, je li to nagovještaj nekakve postizborne koalicije, jer je očito da su svi došli? Mi danas ne vodimo izbornu kampanju i ne zanima me ljudi iz Hrvatske demokratske zajednice koji su došli, to je direktor Hrvatskih šuma koji su sudjelovali u ponovnoj obnovi i izgradnji trga i da kako je Ernest Petri, koji je direktor Hrvatske elektroprivrede Elektri Gospić, koji po defaultu treba biti nazočan, neovisno kojoj stranci ili kojoj partiji pripada. Vratimo se trenutak na Teslu. Rekli ste 2014. je vijeće donijelo odluku o vraćanju spomenika. Zašto nije vraćen na izvorno mjesto, na glavni gradski trg, nego ovdje? Tako su odlučili vijećnici. Ja sam se tada zalagao da se stavi na glavni trg. Međutim, 9:7 sa jednim suzdržanim, ako se ne varam, glasova je odlučilo i to smo kao tako prihvatili. Dobro. Je li Gospić do sad dovoljno iskoristio priču o Teslu? Pa nažalost nije. Mi smo u zadnje 4 godine povisili dolazak
posjetitelja u memorijalni centar Nikola Tesla sa nekih 42 tisuće na 65 tisuća i tu kapaciteti pucaju. U međuvremenu smo izgradili i dali napraviti novi projekt koji će najmanje 200 do 250 tisuća posjetitelja moći primiti, prihvatiti i nekoliko desetaka njegovih izuma će sigurno biti u novi prošireni memorijalni centar ugrađeno. Dakle, kao što sam rekla, još 2006. sad smo malo to osvježili uvidom u arhivi Ministarstva kulture. Tadašnji ministar Božo Biškupić osigurao je sredstva kako bi se u prvom redu napravio kalup iz kojeg se nakon toga odlio novi spomenik. Sudjelovala je ljevaonica umjetnina, gospodin Mačešić, i od tad je zapravo taj spomenik čekao današnji dan da bude ponovo postavljen u Gospiću i da zapravo na neki način zaokružimo priču Teslinog života, njegove pripadnosti Smiljanu, Gospiću, Hrvatskoj, ali i pripadnosti cijelom svijetu. Mislim da je ovaj današnji program na najljepši način zaokružio taj njegov jedinstveni život i uz intervencije umjetnika i znanstvenika poslao još jednu poruku koliko je Tesla zadužio cijeli svijet, a onda naravno i nas u Hrvatskoj koji smo na njega toliko ponosni. Ste se požaliti, javili ste se ministrici i gradonačelniku? Nisam se došao požaliti nikome, svatko onaj ko drži do Nikole Tesle mora danas biti ovdje. Ja sam ovdje institucija i nečija druga je sramota što nisam pozdrav. Rekao sam ministrici da ja dok sam bio ministar, kad dođem nekome kući, pozdravim ga, barem kurtoazno. Ja sam pristojno odgojen čovjek, ja sam župan Ličko-senjski, došao sam pristojno pozdraviti ministricu kulture. To što nisam pozvan, to me apsolutno ne tangira, jer meni je danas mjesto ovdje. Ja sam doveo Ličko veleučilište ovdje, otvorio memorialni centar Nikola Tesla, osudio u ime branitelja na otvaranju memorialnog centra rušenje spomenika Nikole Tesle i sramota je danas da gradonačelnik grada Gospića nije pozvao barem predstavnika branitelja ovdje koji su osudili rušenje spomenika Nikoli Tesle. Dobro, recite nam, ovdje danas bili su prisutni kandidati HDZ-a i HSP-a. Je li mislite da je to nekakav nagovještaj, javni nagovještaj njihove pozitivne koalicije zapravo protiv vas? Ovdje je bilo puno političkih konotacija ovoga skupa. Ja u tome ne želim sudjelovati. Ja sam došao kao građanin odati počast ličkom, hrvatskom, evropskom i svjetskom znanstvenom. Sve ostalo me ne zanima, sve će se čuti 16.5. Gospodin Starčević kaže da je to stvar između vas i da ćete vi to riješiti. O čem se zapravo radi? Znate li zašto niste povijek? Pa pitajte njega, ja mislim da svatko, poprostite mi na izrazu, normalan, ne razumije tu izjavu. Dakle, ja sam župan Ličko-senjski. Ja i bivši gradonačelnik smo predložili da ovaj spomenik osvane ovdje. Rekao bi Nikola Tesla, nije mi žao što su mi ukrali ideju, već mi je žao što nemaju svoju. To ne pozivati župana, to je kao da na Oluju ne pozovete Milanovića, predsjednika države ili premijera. Ovo je sramota, ali treba